Da li sam dužna prilikom kupanja nakon intimnog odnosa sa suprugom okupati se šamponom ili jer se zna desiti da nakon neposredno pred odnos operim kosu i okupam se. Pitanje ako se je neko tuširao prije intimnog kontakta i koristio sapun i koristio je šampon. Nakon toga imao intimni kontakt, da li prilikom intimnog, nakon toga kupanja džunupluka mora biti sapunom i šamponom? Ne, Bitno je da čovjek samo skvasi svu, znači glavu, svo svoje tijelo da ispere usta i nos. To je ono što je bitno. Korištenje šampona i sapuna je više higijenska stvar. Ako je insan se kupao prije intimnog kontakta i koristio šampon i koristio sapun, imao nakon toga intimni kontakt, Ponovo se tušira, dovoljno je samo da uzme ispere usta, da ispere nos i da pusti vodu, da se znači e, dođe voda do cijelog njegovog tijela i on više nije džunup. Nema potrebe za korištenjem šampona i sam, sapuna. šampon i sapun se koriste s aspekta higijenskog, a ne s aspekta obaveze širijatskih. <hums>